znate kako zovu HDZ u ovim pravosudnim krugovima? Kriminalna organizacija. Dakle, ja bih sada malo ovu sliku koja je satima danas pokušavana stvoriti o najboljem od svih mogućih svjetova bi malo razbila, pa bih govorila o kulturi o kojoj se danas tu riječ uopće Andrej Plenković nije spomenuo kada je nabrajao razne grupacije, znači građana kojima je ova vlada pomogla napravila. Kultura, kulturnjaci, umjetnici, nepostojeća kategorija. Podsjetit ću, u epidemiji umjetnici, nezavisna scena, dobili su 3-mjesečne potpore 2020. godine i dobili su 1-mjesečnu potporu 2021. nakon peticije koju su potpisali zaposleni njihovi kolege. Zatim, podsjetit ću, nekoliko puta sam govorila o ovom saboru, o propadanju hrvatskog klasičnog filma na celuloidnoj vrpci. Nepovratnom propadanju, nepovratnom. Jer kemijski procesi rade svoje, iako nema restauracije, njih neće biti. I to vrlo skoro. Samo ću podsjetiti da zemlje u okruženju su to ili već do kraja obavile ili su gotovo pred krajem. Zatim, podsjetit ću vas isto tako na potpuno nevjerojatnu proračunsku odredbu u po kojoj se strane produkcije koje snimaju u Hrvatskoj financiraju, za njih je odvojeno više novaca nego za snimanje hrvatskog domaćeg filma. I to baš sada kada se pojavljuju nove velike, zaista značajne snage kao što je na primjer Juraj Lerotić, vlada Andreja Plenkovića odlučuje da će više financirati kao u poticajima strane produkcije koje se snimaju u Hrvatskoj nego hrvatski domaći film. I to piše tako u proračunu. Isto tako sam u nekoliko navrata upozoravala na grubu, da citiram Andreja Plenkovića, nevjerojatnu nepravdu da su samostalni profesionalni umjetnici pod antirecesijskim mjerama od 2009. godine. Neprekinuto. Gospodin Plenković je rekao da ako je tako gruba nepravda počinjena, da će se naći načina da se to ispravi. I što? Ništa. Je li se ispravilo? Nije. Treba promijeniti samo jedan članak u Zakonu o doprinosima, ali eto, nije. A svaki mjesec i dalje samostalni umjetnici dobivaju koeficijent 0,8. Što znači da u penziju odlaze sa između 230 i 320 eura. A to su naime oni ljudi bez kojih je hrvatska kultura suvremena potpuno gotovo pa nezamisliva. I usudila bih se reći čak nemoguća. Ali eto, vlada Andreja Plenkovića dozvoljava da su ti ljudi i dalje na koeficijentu 0,8. I ne vidi u tome nikakav problem. Zatim, eto, podržali ste i gospodin Andrej Plenković Zakon o kazalištima, u kojima uz neke dobre stvari ima jako puno problema. I tu centralizirate, stavljate u ruke jedne osobe da bira i ravnatelja i ono tijelo koje će ravnatelja nadzirati. Uprli ste se braneći to dokazati kako gradonačelnici imaju veću izbornu težinu, legitimitet jer su izabrani direktno, za razliku od predstavničkih tijela. Ta vaša logika bi onda rekla sljedeće, idemo ju dalje razvijati, da i Sabor, pa i vlada imaju manji legitimitet od predsjednika Milanovića jer on je izabran direktno. Nisam sigurna da bi se to vašem predsjedniku baš dopadalo, ta vaša logika, ali eto, vi ste sposobni na sve moguće načine braniti neobranjivo. I svakako, za opoziv sam zbog toga što Andrej Plenković doista ne brine o kulturi.